Brojni rekordi ostvareni na ovogodišnjem Biograd Boat Show definitivno su potvrdili kako se radi o sajmu od iznimnog značaja za hrvatsku nautiku i turizam, koji je, osim masovnosti, potvrdio kako je upravo nautika elitni segment koji svakako trebamo. Osim po broju izlagača, posjetitelja i za nautičku industriju važnih događaja, ove godine između brojnih premijera, naročito onih iz hrvatske brodogradnje, jednu premijeru svakako moramo izdvojiti. Monahus Yachts brodogradilište je s modelom Monahus 70 Fly na ovogodišnjem Biograd Boat Show nedvojbeno pridonijelo dodatnom značaju hrvatske male brodogradnje, jer ipak radi se o prvoj hrvatskoj jahti u dužini od 21,5 metara. Dizajnirana u jedinstvenom stilu mediteranskog lobstera, oduševila je brojne posjetitelje, ali i dobila puno pohvala. Nikoga nije ostavila ravnodušnje. Impresivan pramac, ali i elegancija te vrhunski interijer izazvali su nepodijeljene emocije i reakcije promatrača, ali i potencijalnih kupaca. Ono što je možda i najvažnije, Monahus 70 Fly je motorna jahta koja zadržava tradicionalni mediteranski stil, savršeno integriran u moderan, ali i bezvremenski dizajn, te istovremeno u prvi plan ističe i pomorske karakteristike. Monahus 70 Fly elegantna jahta koja na prvi pogled ističe sportski karakter, koji garantira najbolje maritimne i manevarske sposobnosti, a da pri tome nimalo nije izgubila na luksuzu i komforu. Sve pohvale izrečene na ovom, sada prototipu, svakako puno znače za Monahus Yachts brodogradilište, te najavljuju veliki uspjeh na nautičkom tržištu, ali predstavlja veliku obavezu. Gledajući prekrasne kadrove hrvatske jahte Monahus 70 Fly, trebamo naglasiti kako osnivač i vlasnik tvrtke Harry Tabak od 1990. godine razvija ideju o proizvodnji brenda luksuznih motornih jahti. Ali se istovremeno prisjetiti podatka da je Biogradska Ilirija obilježila 65 godina kontinuiranog poslovanja, te koljevka nautike u kojoj je prije 45 godina izgradnjem namjenske marine započela ideju o organizaciji sajma koji spada u sam vrh nautičkih događaja. Stoga s nestrpljenjem očekujemo već i najavu sljedećeg 25. jubilarnog Biograd Boat Showa.